izložba dijela koja su nastali na prošlogodišnjem četvrtom sazivu umjetničke kolonije Stipan Šabić, koja je održana prošle godine u avgustu u ambijentu Vile Dedeor na Paliću. Okupila je 14 slikara s akademskim zvanjem iz Češke, Mađarske, Rumunije, Hrvatske i Srbije. Nastalo je 40 dijela koja su večeras ovdje pripremljena i koja će se po prvi put prikazati ljubiteljima likovne umjetnosti.